Evo, vidjeli smo prilog koji je zaključen jučer u poslijepodnevnim satima. Premijer još uvijek šuti. Meni se uživo evo pridružio Siniša Hajdaš Dončić, predsjednik saborskog odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Da, vidjeli smo jučer vašu izjavu. Postavili ste pitanje kada i kako će progovoriti premijer. To nas sve sad zanima s obzirom da je pozicija državnog odvjetnika jedna od ključnih, ako ne i najvažnija pozicija u pravosuđu u svakoj zemlji, a posebno ne u ovakvoj koja je ogrezla u korupciji. Pa danas ćemo vjerojatno sastati nakon predsjedništva HDZ-a, pošto sam primijetio što ste vi sad dali u prilogu prije da HDZ ima neko predsjedništvo danas. Ima svoje redovno predsjedništvo ponedjeljak. Tako da će vjerojatno nakon toga u izjavam biti jasno što planiraju sa Turudićem. Dobro, a kako ocjenjujete to što jučerašnji dan je protekao u posebnoj šutnji? Pa mislim da su čak bili malo zbunjeni i da trenutno ne znaju kako reagirati. Iako poznavajući habitus Andreja Plenkovića, mislim da mi je danas izglednije da će podržati Turudića nego da će ga zamoliti da se zapravo odstupi ili da promijene oni kandidate ili da ponove postupak. Dakle, imaju dovoljno vremena da ponove postupak. Mislim da sadašnji državni odvjetnici mandat ističe u petom mjesecu. Mislim, bilo bi najpoštenije da se raspišu izbori i da se nakon izbora buduća parlamentarna većina dakle dogovori oko izbora državnog odvjetnika. Zašto mislite da će premijer inzistirati na ovom kandidatu? Pa zato jer s ovim kandidatom dobiva još jednog glasnogovornika protiv Zorana Milanovića. Dakle, njegovo cijelo političko djelovanje u Hrvatskoj, toga ljudi moraju biti svjesni, ima dva cilja. Dakle, prvi je napakostiti predsjedniku i naći neku osobu dakle, koja živcira Milanovića, a tome je Turudić idealan lik za tu njegovu, da tako kažemo, njegovo razmišljanje. A sa druge strane, dakle, drugi cilj njegovog djelovanja je što prije skrenut prema Briselu. Dakle, njemu trebaju izbori prije vjerojatno europskih izbora, iako izbori mogu biti u 9. mjesecu, kako bi on riješio sve svoje probleme. Dakle, to je A, protivnik još jedan kontra Milanovića i B, odlazak u Brisel. Dobro, a što je sa političkom štetom? Mislite li da njegovo biračko tijelo ili biračko tijelo koje on planira proširiti i zagrabiti ima senzibilitet za to da na mjesto glavnog državnog odvjetnika dođe osoba čija se uvjerljivost ili povjerenje građana propituje? HDZ vam uvijek ima stabilno biračko tijelo, dakle to je oko 25%. Dakle, uvijek vam čak i ono doba Sanadera, mislim, nisu pali ispod 23-24%. Postoji jedan veliki broj osoba, ljudi koji su neodlučni. Dakle, to je skoro druga, da tako kažemo, politička opcija u Hrvatskoj. Ako ćemo mi kao oporba i ostale oporbene stranke uspjeti dobro iskomunicirati ono što je većini ljudi vidljivo, a to da Hrvatska ima jedan ogroman problem sa korupcijom, znači na svim razinama, dakle, plus, reći ću, druga ključna stvar da mi nemamo razvojnu politiku, dakle ne može biti razvoj Hrvatske, ulazak u NATO savez, EU i uvođenje eura. To su alati za nešto. Dakle, mi nemamo razvojnu politiku, a ne možemo pristati na briselsku razvojnu politiku. Ako ljudi uvide, dakle, da su te dvije ključne stvari problematične za Hrvatsku, onda se nadam da će izaći na izbor i glasati za neku od opozicijskih stranaka. Onda se HDZ može promijeniti, naravno, demokratskim putem. Ako to ljudima nije dovoljno, e onda smo kao društvo u problemu. Ja vjerujem da većina ljudi razumije ove dvije ključne stvari, dakle to su korupcije, neimanje razvojne politike, da će izaći na izbor i glasati za oporbu. Većinom, nadam se, većim dijelom za SDP. Dakle, vi mislite da biračko tijelo HDZ-a neće biti okrznuto? Ne, apsolutno ni ovom trenutačnom situacijom. Ne. Dobro, idemo sad malo o samoj situaciji. Jučer sudac Turudić, kandidat, kaže da on nije lagao. Dan prije dao izjavu za Hinu da je to medijska hajka koja prerasta u histeriju i optužuje predsjednika da je na neki način kreirao cijelu ovu situaciju. Kako vi gledate, bili ste ministar, poznajete sustav, ne znam kako se dopisujete ili kako ste se dopisivali kad ste bili na određenim pozicijama, ali kako gledate na dio onih poruka? Neka pitanja su još uvijek ostala neizgovorena, na primjer kada sudac Turudić
tadašnjoj državnoj tajnici i kaže napravi mi ono, mi ne znamo o čemu se tu radi. Dolasci na županijski sud jesu zabilježeni, međutim još uvijek ne znamo o čemu su razgovarali, o kojem predmetu. Či ključno je... Sad da ne ulazimo u ove privatne stvari. Ja neću ulaziti uopće u privatne stvari, to se ja malo volim sprdati ovako inače. Ali... Mislim, referirate se na onu izjavu vezano za erotski sajt. Da, volim se ovo sprdati s ljudima, ali to je okej. Okay. Pa ne, ja bih ušla u ključne stvari koje se ključno, tiču doista, pa, doista funkcioniranja se sustava. Vraćamo se sad na kor biznisa, tako kažemo. Znači, ključno je da je Turdić lagao. Dakle, lagao je saborskom odboru, to jest odboru za pravosuđe, na konkretno pitanje da li vi poznajete gospođu Rimac. Dakle, on je rekao da poznaje površno, to je činjenica. Jučer je ponovio da su oni površni poznanici. Nisam, znači, kada vidite cijelu tu kronologiju, kada vidite sastanke, to baš ne izgleda tako. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, SOA, i to želim isto razjasniti, pošto sam sad predsjednik odbora za nacionalnu sigurnost, pa kažem, nešto malo više o tome znam nego prosječni građanin. U ovom principu, i kroz sigurnosne provjere, i kroz određene alate na koje ima pravo, osobito koje se tiču, reći ću, određenih međunarodnih devijacija, znači ako se dogodi određeni kontakti sa kriminalnim miljeom koji nije iz Hrvatske, dakle, SOA to bilježi. E sad, gdje je sad tu velika razlika, gdje se radi velika kakofonija? Dakle, taj alat koji vi možete dobiti kada ste, recimo, predsjednik, premijer ili ministar, vama može poslužiti za donošenje nekih odluka da, recimo, nekoj osobi možete se zahvaliti ako je neki direktor neke javnog poduzeća pa je uhvaćen u nekakvim, da tako kažemo, nedopuštenim radnjama, ili može predsjedniku i premijeru također pomoći da se neka osoba ne imenuje na određenu funkciju, ali ne služi kao dokazna radnja, kao dokazni materijal. Dakle, vi ne možete pokrenuti postupak ako je, recimo, primjerice Turudić bio u određenim mjerama, to jest upe određene mjere koje su sprovodile nad nekim osumnjičenikom. Znači, to vama služi kao policy paper da razumijete da ta osoba, recimo, ne može biti predsjednik Vrhovnog suda. Što se u tom trenutku je dogodilo? Sad se referirate vjerojatno na predsjednika Republike zašto nije, kad je bio premijer. Referiram se na sebe, jer sam ja kao ministar, uopće na njega ne referiram, ja sam kao ministar dobivao određene dokumente pod navodnicima od sigurnosno-obavještajne agencije. Dobro. I onda sam na to mogao reagirati, ali to meni u principu nije služilo kao određen, da mogu to kroz sud provesti, nego tebi služi za donošenje odluke. Znači, koja je politička. Recimo da ne imenujete tu osobu tako kasnije. Ili velim osobi jednoj da se makne sa te funkcije koja je bila. Vrlo jednostavno. Dobro. Ali to vama služi ako želite da sustav funkcionira. Ako ste na poziciji, naravno. Ako ste na poziciji. Pa sad pojašnjavam, tako isto i Plenković i Milanović, i Josipović i Kolinda, i Mesić i bilo tko. I zapravo se može poslužiti. Dakle, tim, reći ću, ajde recimo kakvi policy paper, dakle, tim izvidom da ti pomogne da obnašaš funkciju na kojoj si. I da kažeš, ok, osoba A ne može biti imenovana za nešto bez razloga zašto. Nebitno, ti znaš zašto. I znaš par ljudi u Hrvatskoj. I to je ok. Znači, to ne služi ponavljam kao dokazna radnja. A ako imate vi osobu državnog odvjetnika, vi bi trebali imati bar malo širi društveni konsenzus oko njega. Dakle, ako vi na poziciji državnog odvjetnika, dakle, menujete, reći po američkom sistemu, ti guverner pa si biraš državnog odvjetnika, dakle, to vam je loše, stvarate polarizaciju u društvu. Znači, on, kakav bi sad bio čak i ako Plenković, u što ja vjerujem koliko je odljepio od stvarnosti Plenković, dakle, čak ako ga predloži za dalje za državnog odvjetnika, dakle, taj čovjek je invalid. On je invalid. Kako mislite odljepio od stvarnosti? Pa, ja ne kušim gdje on živi u kom balonu, tako mislim. Vrlo jednostavno. Dakle, 46% građana Republike Hrvatske po zadnjim podacima Eurostata vam ne može, recimo, si priuštiti godišnji odmor. Cijena hrane vam je u prosjeku 40% inflacije, što se tog tiče. Dakle, on priča o nekakvim uspjesima njegove vlade, a ljudi generalno u Hrvatskoj loše žive. Dakle, on vjerojatno ne izlazi iz svog balona. Znači, on je u balonu i njemu je to super. Ono, malo Brisel, aviončić, malo ćemo razgovarati i to je njemu sve super. Što je loše? Da, s jedne strane je pitanje standarda svakako građana, s druge strane isto važno pitanje, a to je funkcioniranje institucija i njihova neovisnost. DORH već godinama se problematizira rad DORH-a, kapaciteti, novac. Sad smo ovdje još zapeli upravo u ovom tunelu problematiziranja, dakle, osobe koja bi trebala postati glavni državni odvjetnik, zar ne? Slažem se s vama. Dakle, nije jedan od
jedan je od problema tko je čelna osoba DORH-a, ali DORH kao nazovimo to institucija, ima puno većih problema. Dakle, prvo su kadrovski devastirani. Dakle, jedan veliki dio ljudi vam je ili otišao zbog plaća, ili se jednostavno ne želi javljati na natječaje. Zato im je to neatraktivno. Znači, to su kadrovski problemi. Financijski problemi su vezani s kadrovskim problemima, ali financije vam trebaju da provodite istragu. Ili tako? Znači, tu je problem. Ma jasno, da. Znači, ako vi želite imati neovisnu instituciju, vrlo jednostavno, vi morate po meni dozvoliti budućem glavnom državnom odvjetniku, znači da ima slobodne ruke, da do, sad ću reći da ono iskadrovira 20-30 neovisnih ljudi koje će kvalitetno platiti, koji će biti više motivirani da rade za državu nego da otvaraju pod navodnicima privatne odvjetničke prakse ili da rade kod nekog. Znači to je ključni problem. Dobro, ali to nije nerješiv problem. Pa to je sve rješivo ako postoji politička, pozicija, ako postoji da, politička volja. To se kažem, može riješiti ako se hoće, bez problema. Znači, vi da želite da društvo funkcionira, ali ja ne govorim država, ja govorim društvo. Državu imate, sad nama je problem da društvo ne funkcionira. Ključne institucije moraju biti politički neovisne od bilo koje političke osobe ili stranke. Dakle, to vam je DORH, to vam je Agencija za zaštitu tržišnog nadmetanja koja je strašno važna zbog sprječavanja monopola, oligopola, duopola, dakle koji je prisutan na hrvatskom tržištu. Pogledajte si telekome, pogledajte si banke, pogledajte si retail. Dakle, baš me zanima kada je Agencija za zaštitu tržišnog nadmetanja nekog onako svjetski opalila po džepu. Onda imate HANFA, onda imate Agenciju za elektroničke usluge. Dakle, te agencije moraju biti neovisne od politike. Ako želite da društvo funkcionira, nama je problem što je činjenica, znači da je HDZ okupirao sve te institucije, znači nešto slično kao u Poljskoj, a sad želi zabiti zadnji čavao, da tako kažem, u lijes sa dvije stvari koje mu smetaju. Jedan je takozvani Lex Andrej Plenković. Da, dotaknut ćemo se. Samo da kažem, a drugi vam je zapravo DORH. Znači, time on rješava ono što on vidi iz svog kuta kao Plenković, sve probleme u društvu. E onda sam samo ja, gospodin Luj 14. Dobro, idemo, imamo još tema. Znači da su na snagu stupile izmjene kaznenog zakona. Tko bi potencijalno mogao odgovarati evo, za ove poruke koje su procurile? Jutarnji list, vjerovatno. Vjerojatno Jutarnji list ili novinar. A ono što ja kažem, znači jedini korektiv u društvu, u kakvom danas živimo, to je ono 21. stoljeće, uz ubrzane informacije, su zapravo mediji. I vi ne možete informaciju, a informacija je u mom pojmovniku života. Ono, imate pojmovnik života. Vam je za mene javno dobro. Kao što je more, kao što je voda, kao što je zrak. Dakle, to ne možete zabraniti, ne možete ljudima dati da nemaju dostupnost informacija. Dakle, to je pitanje. Kako otvoriti na open sources? Dobro, sad je to pitanje. Imamo i klasificirane informacije. Okay. Ne možemo sad sve informacije na izvolite. Nisam ja, ne govorim ja o klasificiranim. Ma na, jasno. Vi ste isto radili u sustavu, pa znate. Ne možete govoriti o klasificiranim informacijama koje dobivate ili kao zastupnici, ili kao to. O tome ne razgovaramo, ali govorimo o informacijama, pa ovo nije klasificirano. Prepisivanje i upadanje mjera nije klasificirano. Ako je podignuta optužnica, je. Jasno, znači, i te informacije zapravo treba, jer vam je to korektiv političarima. Da. Da vas nešto pitam vezano za taj sustav koji ste evo sad spomenuli. Te famozne sigurnosne provjere, kažu iz HDZ-a, nakon izvanredne tiskovne konferencije koju je održao predsjednik Republike, da je sudac Turudić 2015. prošao provjeru, prošao je 2019. U čemu je problem? Pa da malo pojasnimo ljudima kako te sigurnosne provjere izgledaju. Vi ste bili ministar, bili ste... Da. Provjereni, pretpostavljam. Ne. Ne? Ne, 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 ne. Ne. Kako ministri se ne provjeravali, su se provjeravali njihovi zamjenici i pomoćnici. Pa, što je isto zanimljivo. Vrlo zanimljivo, ali to vam je u principu... Mislim, vrijedno komentara. To vam je provjera, pa reći, nekog nižeg ranga. Znači, ne možete tu... To su skupljeni podaci koje čujete od susjeda i koje u principu vidite da li postoje kakve kaznene prijave u prošlom životu, prekršaje ili tako nešto. Dakle, nije to nešto ono bog zna kaj na toj razini. E sad, da li postoje... Želite reći da proći tu takozvanu sigurnosnu provjeru nije preteško? Da, ako niste ubili nekog ili ako niste osuđeni za nešto, ne vjerujem sad, jer ajmo ovako. Ja mislim da, tu se s vama slažem, ja mislim da je veća sigurnosna provjera novinari.
nego bilo koja agencija u Hrvatskoj. Jer kako radi agencija? Dakle, ona provjeri bilo koja. Znači, provjeri da li imate u kaznenom ili prekršajnom dosjeu neki fajl i može pitati vaše susjede, onaj ste normalan. Šta to znači? Da niste doma stukli ženu ili žena vas ili partnera ili partnericu. Dakle, nije to sad nekakva ono prevelika enigma. Znači, ljudi veli sigurnosna provjera, wow. Dakle, to je ono low level za taj dio. Nije to sad nešto jer ljudi se neće se ljudi baviti provjerom ono, i trošiti resurse na nešto. Zašto? Zato jer je to politička odgovornost. Ti ako imenuješ ministra ili svoje zamjenike, pa ti trebaš te ljude znati. Znači, to je, razmislite što sam rekao. Dakle, to je Plenković trebao znati. Ne damo 25 ministra ili koliko završilo u zatvoru. Ti moraš te ljude poznavati. Ili, ako imenuješ ministra, ministar si mora napraviti svoj tim kojim ljudima koji vjeruje. A možda vam netko nešto krije? Pa to riješiš sam za mjesec dana. Okay, ali kako onda gledate, dobro, ali kako onda gledate evo na ovaj poziv koji se dogodio prije par dana, ne znam, četvrtak ili petak, kad je premijer nazvao kandidata za glavnog državnog odvjetnika i provjerio ima li tu što sporno, nema ništa sporno? Neću biti ciničan. Evo, pa recite, dajte mi odgovorite na pitanje. Kako da vam odgovorim? Sad pa ti čovjeka nazoveš i veliš ono na kaj, na majke mi. Ono, majke mi, frende nisam. To je ono, ko da ja nazovem nekog pitam. Čini se da nam se to već na ovom političkom nebu više puta ponavlja, zato vam stoji pitanje, da je to neki modus operandi. Ja sam baš primijetio da Plenković onako stvarno zna izabrati kadrove. Tu je najbolji u Hrvatskoj. To je vidljivo iz ostavki, od podizanja kaznenih prijava i tako dalje. Svakome se tu s kadrovima dogodilo. Pa da, ali baš da. Bilo je problema, ajmo to tako reći. 28 ljudi ili koliko tiđe, više ih ne brojim. Dobro. Dajte mi recite, kako vi iz pozicije, dakle, nekadašnjeg ministra gledate na ovu komunikaciju, kažem u tom dijelu koji mene zanima, a mislim da je važan, sad ne mogu citirati točno poruke, ali uglavnom traži se jedan pravilnik koji se može pronaći naravno i na internetu u dva klika. Je li u sustavu stvari funkcioniraju baš tako, kako bih rekla, banalno? Jer ja mislim da je strašno važno da državom upravljaju ljudi koji su u stanju pronaći dokument na dva klika, barem to, ako ništa drugo. Pa vidite da baš HDZ nema dobar izbor kadrova. To je vidljivo ono u zadnjih 8 godina. A vi morate također raditi jednu veliku distinkciju. Dakle, osoba ako je sudac, dakle, ona bi zapravo, on ne može biti političar. Političar može otići u birtiju i pit. Razumijete, socijalna inteligencija. Sudac mora ići doma nakon posla. Malo karikiram, ali pokušavam ono razjasniti stvari. Znači, to su dvije različite... Pa recimo, kad se to spomene, onda HDZ priča o Slovenskoj i predsjedniku Milanoviću. Izvrsno. Ići doma, a ne recimo u birtiju. Ne. Predsjednik Milanović je političar. I Plenković mogao ići u Slovensku. Da. Slovensko. I samo s tim morate znati da je pola Plenkovićeve vlade bilo u Slovenskoj. Ja s tim nemam generalno sa strane problem. Bilo mu je pola vlade. Neki sad aktualni, neki aktualni sada i potpredsjednici vlade njegove su bili u Slovenskoj. Ali sudac, kažete, ne nigdje. Ne bi smio ići. On ne bi smio ići tamo gdje se skuplja različiti broj različitih dionika u društvu. Dakle, to mogu biti poduzetnici i različiti miljeva može biti. Sudac se treba takvog miljeva čuvati. Zato je sudac. To je činjenica. Uh-huh. I to me ne može niko demantirati. Političari mogu. Ja s tim nemam problem. Jedno s drugim nema veze. A ako netko želi biti političar, onda tipovi kao što su Turudić i ostali mogu izaći na izbore. Vrlo jednostavno. Onda se mogu ponašati kako hoće. Onda vam građani ocjenjuju vaš rad na sljedećim izborima. Kako onda u tom kontekstu gledate na ovaj drugi dio poruka koji je objavio Jutarnji list, koji spominje tvoju i moju sutkinju? Onda imamo tu bivšu potpredsjednicu, mislim, Hrvatske gospodarske komore. Kandidatkinju Andreja Plenkovića za ministricu graditeljstva. Prekrasno. Tako, ali to je sve važno. Prekrasno. Sad. Da, onda imamo gospođu koja je odigrala određenu ulogu u onoj takozvanoj aferi stanovi. A zašto je to sve važno? Zato što se to sve čini jedna mala zemlja umreženih ljudi za velike pothvate. Pa da, apsolutno ste u pravu. Dakle, ponavljam, dakle, Hrvatska je najveći problem korupcija i zatočenost institucija. I to je vidljivo da dobro, ali je li to HDZ, taj neki modus operandi, samo HDZ naprosto je toliko na vlasti? Da, previše, previše na vlasti. Da su bili neki drugi, su, opet bi se to slično događalo. Ne bi. Ja mislim da ne bi, jer nije loše. Nije važno kako je bilo u naše vrijeme. Pa važno je, mislim, ako želite, ne znam, SDP je bilo koliko? 8 godina je ukupno upravljao Hrvatskom s partnerima. 8 godina.
Dakle, uopće to ne možete uspoređivati. Ja govorim sad u nekom idealnom stanju da je dobro da se u nekoj, ajmo nazvati, Austriji, ajde Njemačkoj, ne pričamo o Hrvatskoj, da se svakih 4-8 godina zapravo mijenja. Mijenja malo politika koja je na vlasti. Pročišćavanje. Zašto? Upravo to. Znači, to je dobro za društvo. Ja govorim nešto što je dobro za društvo. Dobro. Gledajte, ja on isto ne bih htio da su mi na vlasti, ne bih htio da je SDP 16 godina na vlasti. Isto nije dobro. Ljudi se malo uljene, malo previše neke druge svače. Treba biti malo ciklusi. Ciklusi se moraju mijenjati. Dobro, možda tu ima malo građanskog odgoja i društvene odgovornosti, pa bez obzira što se dugo na vlasti, naravno, to ne znači sad da možete... Ne znači, da ali, ja ponavljam da je za društvo dobro da su promjene. Kao neka higijena, kažem. Tako je, politička higijena vam je to. Dobro. Da se malo pročiste neke stvari. Dobro. Jer vidite šta se recimo Plenkoviću događa. On je predugo na vlasti u Hrvatskoj. On je velim odlijepio od stvarnosti. To je problem njegov. On je postaje prebahat. To svi znaju, ali dobro. Recite mi, za kraj ovog razgovora, jučer oporbeni zastupnici najavljuju različite želje kako bi oni htjeli da se nastavi s ovom situacijom. Predsjednik vaše stranke priča o stegovnom postupku i manevarskom prostoru ministra i predsjednika Vrhovnog suda. Što je sa sjednicom za nacionalnu sigurnost? Odbora. Smatrate li? Ne vidim razlog za to. Dakle, sigurnosne provjere postoje, kao što sam rekao. Dobro. 2015. je nešto ukazano na određene probleme koje Turudić ima. Dakle, to je sve jasno. Čisto je to. Ne vidim razloga da bi da se tu nešto... Da se saziva sjednica. Nema razloga za to, jer informacije su poznate. Dobro, kako vrednujete to da predsjednik Vrhovnog suda, evo baš da N1 je rekao da će Vrhovni sud sad malo proučiti tisak, pa će donijeti dalje... Proučit će tisak. Odluke. Tako je. sad ste me nasmijali. Ali dobro. Citiram. Pa vidjet ćemo što će predsjednik Vrhovnog suda napraviti. Ako će baš proučavati tisak. Jer pazite, ovdje smo mi sad problematizirali pitanje pozicije glavnog državnog odvjetnika. Neki problematiziraju i uopće pitanje pravosudnog dužnosnika. Apsolutno da. Vidjet ćemo što će. Pa ja ponavljam da bi sudac zapravo trebao imati određeni dignitet u društvu i prema drugima, da bi trebao nakon posla ići doma. Pametnim ljudima dosta. Dobro. I za sam kraj razgovora nije se oglasio premijer. Rekli ste da to očekujete danas. To danas, nakon... da. Dobro. Što je sa onima koji podržavaju vladajuće? Dakle, sa... ove oporbene, njihove koalicijski partneri. Pa to je također važno i relevantno. Pa nije. Znate zašto nije? Nije? Ne. Dobro. Zašto da se nasmijem zašto. Ajde. Znači, dolaze izbori. Sad, mjesec, dva, šest, nebitno. Ajmo zaključiti, ajde vi mi odgovorite, mislim nemojte se ljutiti, koje od tih stranaka, dakle koje podržava vladu, znači imamo HSLS, imamo HNS i imamo bivšeg HSU-ovca, imamo Zekanovića. Sad mi recite, koje od tih sudionika na hrvatskom političkom tržištu može samostalno bez HDZ-a proći izborni prag? Nitko. Dakle, oni će glasati do kraja onako kako paše HDZ-u. Zašto? Zato jer su već dogovorili mjesta na listama. I HNS, i HSLS, i Zekanović, i vjerojatno Hrelja. Želite reći, uopće nije bitno što se događa? Apsolutno njima nije bitno. Bitno je da njihove političke stranke vide sljedeći mandat Sabora iz dva razloga. Prvi je da se osiguraju financiranje vječnih puta određen broj eura, a drugo da njihovih par pajdaša, prijatelja, stranačkih sudruga zapravo bude ili u Saboru ili u ministarstvima na nekim mjestima državnih tajnika ili možda čak i ministara. A što I to priča počinje završavati. A što vi vidite, gospodine Hajdaš-Dončić? Je li vidite neku situaciju u kojoj bi mogli preuzeti odgovornost za Hrvatsku ili nije baš tako loša ova pozicija u oporbi? U oporbi? Da. Ja si pucam u glavu. To je najdosadniji posao koji možete imati u životu. Zašto? Pa zato jer ne možete utjecati na ništa. Da, ali možete vrlo ovdje jednostavno doći i odgovarati na pitanje i nemate neku odgovornost. Šta imam ja od toga? Dakle, vi znate da ja u principu izbjegavam uopće dolaziti u bilo kojoj televiziji odgovarati na pitanje i spadam politički analitičar. Dobro, dakle, ja sam, da, što u redu. Što ali meni, baš što pitam, meni je li komodna situacija u oporbi? Ne, meni je dosadno. Meni je totalno dosadno. Znači, ja u životu sam bio, što je bilo ok, operativno župan, pa sam bio ministar i sad trunem u principu kao oporbeni političar, iskreno kažem.
da ne predajem na faksu, poludio bi definitivno. Najiskreniji sam s vama. Pa evo, pitala sam. Jeste sretni? Pa jesam, da, zanima me. Iskreno sam odgovorio. Onako. To je užas. To je totalni užas. Zato što nekad se stječe dojam da određenom dijelu oporbe možda nekima, bi najviše da, meni, ne, odgovaralo naprosto ostati u oporbi. Primanja nisu loša, užas, pozicija je relativno komodna. Užas, ne. Užas. Politički najdosadnije. Biti u oporbi politički najdosadnije. Već mi je muka sad dok tako razgovaramo. Slučka je političku stranku koja neće doći na vlast. To je katastrofa. Biće svakako zanimljivi izbori. Biće. Vama hvala na vašem vremenu i hvala na gostovanju. Hvala i vama.